Fond za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine promovira projekte koji svoj bit ima i zadaću, a samim tim i aktivnosti jačanja javne svijesti o značaju zaštite okoliša, energijske učinkovitosti i zaštiti prirode. Radi postizanja sustavne i cjelovite zaštite okoliša i energijske učinkovitosti, potrebito je podignuti svijest javnosti o značaju svih komponenti. U sklopu projekta Medijsko podizanje svijesti javnosti o zaštiti okoliša, običan radio uz potporu Federalnog fonda za zaštitu okoliša daje svoj doprinos. Temeljem odluke o odabiru korisnika sredstava Fonda za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine, a na osnovu provedenog javnog natječaja za dodjelu sredstava za realizaciju programa, projekata i sličnih aktivnosti iz područja zaštite okoliša za 2017. godinu pod lotom 2, projekti zaštite okoliša urbanih centara općine Čitluk je za projekt izrada glavnog projekta postrojenja za selekciju otpada u općini Čitluk na lokalitetu Stražnica dobila potrebita sredstva. U našoj današnjoj emisiji razgovaramo s gospodinom Ivanom Stojićem, referentom u službi za gospodarstvo, turizam i ugostiteljstvo općine Čitluk. U svezi spomenute izrade glavnog projekta postrojenja za selekciju otpada u općini Čitluk na lokalitetu Stražnica. Gospodine Stojiću, dobar vam dan i dobrodošli na običan radio. Dobar dan, pozdrav vama i svim vašim slušateljima. Za početak našeg razgovora, možete li nam ukratko kazati kakva je zakonska regulativa kod nas glede selekcije otpada? Zakonska regulativa je regulirana zakonom o upravljanju otpadom na razini Federacije BiH. Osnovni cilj zakona je poticanje osiguravanja najvažnijih uvjeta za sprečavanje nastanka otpada, prerade otpada za ponovnu upotrebu i reciklažu, izdvajanje sirovog materijala, njihovo korištenje za proizvodnju energije i sigurno odlaganje otpada. Naravno, zakon je predviđeno izrada i donošenje federalne strategije upravljanja otpadom. Ista je donošena za period 2008-2018. Te je donošen federalni plan upravljanja otpadom kao provedbeni dokument strategije na razdoblje od 5 godina. Njime je definirana regionalni pristup zbrinjavanja otpada, tako da su otpale sve priče o općinskim sanitarnim deponijama, pa je za regiju Hercegovine određena regionalna deponija u Mostaru. Slijedom toga, općina Čitluk je usvojila i izradila plan upravljanja otpadom za period 2012-2017. Osnovni cilj je općinskog plana upravljanja otpada povećati broj stanovnika obuhvaćeno organiziranim prikupljanjem otpada, uspostaviti sustav odvojenog prikupljanja komunalnog otpada, uspostaviti sustave odvojenog prikupljanja specijalnog otpada, ukloniti nelegalna odlagališta, sanirati područje i sanirati i zatvoriti općinsku deponiju. U tom smislu, u cilju saniranja općinske deponije, u skladu sa federalnom strategijom, izradila je plan prilagođavanja upravljanja otpadom za deponiju Stražnica u srpnju 2014. godine, za koje Federalno ministarstvo okoliša i turizma izdalo rješenje o odobrenju plana. Plan prilagođen deponijem Stražnica je urađen u skladu sa zakonom upravljanja otpadom. Njime je definirano izgradnja i reciklažnog dvorišta, znači definirana je sama izdvajanje otpada. Koliko naša zakonska regulativa zaostaje za evropskim standardima, ako uopće zaostaje? Pa zakon je dosta toga regulirano, možda najviše nedostaje provedbenih akata. Naprimjer, mi smo jedina županija koja nema kantonalnu ili županijsku strategiju upravljanja otpadom i još tako nekih propisa koji nam nedostaju u samoj provedbi tih zakonske regulative. Na koji način u vašem glavnom projektu predviđate postrojenje za selekciju otpada na lokalitetu Stražnica? Postrojenje za selekciju komunalnog otpada Stražnica, znači, bilo bi smješteno desne strane sada magistralnog puta Mostar-Ljubuški na površini od 0,7 hektara. Bila bi izgrađena hala za smještaj otpada. Unutar hale bila je instalirana linija za separaciju i baliranje. Naravno, u samom procesu bi se pokušali iskoristiti više korisnih materijala iz otpada koji bi se mogli kasnije na tržištu ponovo potrijebiti. Samo u tehnologiji tog razdvajanja otpada potrebno je, znači, da općina Čitluk uvodi minimum dva sustava razdvajanja otpada, i to reciklirani suhi otpad, kao na primjer posebne posude za plastiku, papir, metal, aluminijske limenke i slično, i ostali komunalni otpad. Postrojenje bi se sastojalo od rampe sa kolskom vagom, od postrojenja za smještaj prikupljene sirovine, takozvanih reciklažnih dvorišta. Sama linija razdvajanja otpada bi išla sa linijom za dehidriranje otpada. Na liniji bi bili smješteni kontejneri na koje bi se ručno izdvajali koristivi otpad i koji bi se posebno presali i obrađivali hvala dalje na upotrebu na tržištu. Koja razina svjesnosti je razvrstavanja otpada kod pučana Čitluka? Pa moram se tu
požaliti da nemamo razinu svijest kod starijih stanovnika općine Čitluk, a dok su ova školska djeca dosta dobro obučena, upućena u tu problematiku, pa oni često daju primjer nama starijima ko ne treba postupati sa otpadom. Možda je to uzrok i zato što mi nemamo taliran dovoljan broj zelenih otoka unutar urbanih i ruralnih sredina na području naše općine. Koliko podizanje javne svijesti javnosti o zaštiti okoliša može pomoći da se građani osvijeste što se tiče razvrstavanja otpada? Pa sigurno nam to može uvelike pomoći da građani steknu kulturu razvrstavanja otpada, jer otpad se najbolje i najefikasnije razvrstava samom njegovom nastanku. Kad bi uveli ove dvije linije razvrstavanja otpada i kad bi otpad na samom nastanku razvrstavali u posebne spremnike, bilo bi nam puno više iskoristivog otpada i bilo bi nam lakše taj otpad iskoristiti i više bi ga mogli iskoristiti iz one mase koja završava na deponiji. I za kraj našeg razgovora, imate li neku poruku za sve naše slušatelje, ali i za sve pučane Čitluka? Jedan svećenik koji nije djelovao na području naše općine, pokojni fra Slavko Barbrić, mu jednu krilaticu: više cvijeća, manje smeća. Mislim da se mi moramo držati te više cvijeća, manje smeća. Gospodine Stojiću, hvala vam još jedanput na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vam. A dragi slušatelji, Fond za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine promovira projekte koji u svojoj biti imaju zadaću, a samim tim i aktivnosti jačanja javne svijesti o značaju zaštite okoliša, energetske učinkovitosti i zaštiti prirode. Radi postizanja sustavne i cjelovite zaštite okoliša i energetske učinkovitosti potrebito je podignuti svijest javnosti o značaju svih komponenti. Poštovani slušatelji, i običan radio u svojim emisijama uz potporu Fonda za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine u okviru projekta pod nazivom Medijsko podizanje svijesti javnosti o zaštiti okoliša daje svoj doprinos. U našoj današnjoj emisiji gost nam je bio gospodin Ivan Stojić. Razgovarali smo u svezi izrade glavnog projekta postrojenja za selekciju otpada u općini Čitluk na lokalitetu Stražnica. A vi u nastavku ostanite uz običan radio.